Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da mu ogromna podrška naroda pruža veliku snagu da se i dalje bori za Republiku Srpsku. Naglasio je da je zadovoljstvo raditi u interesu naroda i da je ta podrška ključna za dalji rad i napredak. Dodik je također izrazio zadovoljstvo zbog posjete predsjednika vlade Srbije Miloša Vučevića, ističući da je Vučević pravi prijatelj Srpske. U znak zahvalnosti Dodik mu je dodijelio orden Republike Srpske, čime je simbolično ukazao na značaj saradnje između Republike Srpske i Srbije. Dodik je podsjetio na važnost zajedništva i jedinstva u ostvarivanju ciljeva Republike Srpske, te je pozvao sve građane da nastave podržavati rad institucija i očuvanje srpskih interesa.